Dakle, hvala vam lijepa što ste tu. Prvo bih želio čestitati gospodinu Puljku na pobjedi na ovim izborima i zahvaliti svima onima koji su izašli na izbore. Ali time ne mislim umanjiti značaj i onih koji su izostali jer ili fizički nisu mogli doći, ili su na izlaskom svojim pokazali svoj stav. A taj njihov stav je isto jasna i glasna poruka i moramo je svi čuti i moramo je prihvatiti. Ona govori i o trenutnom stanju duha u mom Splitu. Osobno poštujem jedne i druge glasače, ali oni koji su izašli na birališta, oni su zapravo ostvarili demokratsko pravo da većinom glasova izaberu put kojim će grad kročiti iduće 3 godine. Ovaj izbor je njihova odluka, ali on obvezuje pobjednika da zapravo služi svim građanima. Tako da još jednom zahvaljujem svima i čestitam gospodinu Puljku i njegovim zamjenicima na izbornoj pobjedi. Ali moram zahvaliti svima onima koji su prepoznali nas, koji su nama dali svoj glas i koji su vjerovali u nas. Zahvaljujem HDZ-u od gradskog odbora pa sve do vrha stranke i brojnom članstvu koje nas je podržalo. Zahvaljujem HSS-u i brojnim nestranačkim ljudima koji su nam isto dali jaku potporu. Ali posebice zahvaljujem 2 ljudi, a to su moji Zrinka i Tomo. Krasni ljudi jer smo srcem i dušom krenuli u ovu utakmicu i odigrali je iskreno i fair do kraja. Ponosan sam na čitavu našu kampanju, bila je bez mržnje, bila je bez uvreda. I hvala vama, hvala svim medijima koji ste je pratili. Nadam se da će stanje u našem gradu ići na bolje nakon ovih izbora i da ćemo se izvući iz ove krize vlasti i krize upravljanja. I ono što osobno moram kazati na kraju, dakle, hvala mojima i dekanu, rektoru i ravnatelju bolnice, jer u ovo vrijeme, ova 3 mjeseca vrlo intenzivne kampanje, nisam ostvarivao onako kako je to uobičajeno bilo dvostruku ili trostruku normu, nego sam odrađivao samo nužne obveze. Hvala mojim studentima, doktorandima i napose pacijentima, hvala im na strpljenju i na razumijevanju. A napose hvala jednoj skupini, a to su moje kolegice i kolege sa Zavoda za neuroznanost, sjajni ljudi sa Zavoda za neuroznanost Medicinskog fakulteta u Splitu i ljudima s Medilce. Drago mi je što se zapravo vraćam tamo, dakle, nisam nikad ni otišao. Ono što trebam istaknuti, da svom gradu i dalje ostajem na raspolaganju i radit ću ono što najbolje znam i dat ću sve ono što je u mojoj moći, a to je da nam svima bude bolje, da bude bolje nama, da bude bolje moje obitelji, da bude bolje svim našim obiteljima i da bude bolje svoj našoj djeci. I na samom kraju moram zahvaliti onima koji je ovo vezao zapravo uz mene još više, zahvaliti svojoj obitelji i onoj široj, znači mojoj i obitelji moje supruge, a posebice užoj obitelji, dakle supruzi i djeci koji su sa mnom prolazili ovo novo i ne znam kako to opisati, pa ću reći teško opisivo iskustvo.